kao što je Aneta rekla, na lokalitetu Krapje. To je jedan od ključnih i najznačajnijih lokaliteta koji pripadaju spomen području Jasenovac, a razlog je taj što je zapravo sustav koncentracijskog logora Jasenovac počeo djelovati upravo na ovom mjestu. Naime, lokaliteti Krapje, na kojem se sad nalazimo, i Bročice, koje se nalazi nekih 2,5 do 3 km od samog središnjeg spomenika Cvijet Bogdana Bogdanovića u Jasenovcu, bili su takozvani logori 1 i 2 u sistemu koncentracijskog logora Jasenovac, i ti logori su počeli djelovati u periodu između 19. i 21.8.1941. godine kao neka vrsta kontinuiteta onoga što se događalo na području logorskog sustava Gospić, Jadovno, Pag. Kao što vjerujem i znate, taj logorski sustav bio je u prvim mjesecima postojanja nezavisne države Hrvatske mjesto gdje su upućivani transporti, prvenstveno sa zatočenim Srbima i Židovima. Ljudi su ondje masovno likvidirani, kao što se to i događalo i na samom terenu, po selima, posebice u Lici, Kordunu i tako dalje, a posljedica čega je bilo razbuktavanje partizanskog ustanka, a posljedica toga opet bila je odluka talijanskih fašističkih vlasti da vojnim snagama zaposjednu područja 2. i 3. okupacione zone, odnosno izađu na liniju otprilike povučenu od Karlovca prema Sarajevu, tako da je taj logorski sustav u ljeto 1941. godine bio ukinut, likvidiran, a posljednji preživjeli zatočenici prebačeni su iz Gospića na ovo ovdje mjesto, uključujući, kažem, i lokalitet Bročice, i to je označilo početak postojanja koncentracijskog logora Jasenovac. Na ovom ovdje mjestu iza mojih leđa nalazio se do početka 90. godina spomenik posvećen žrtvama logora Krapje. Taj spomenik gradio jedan mladi, tad tek svršeni arhitekt, Ninoslav Janković. On se u to vrijeme našao sa skupinom vojnika za vrijeme služenja vojnog roka koji su bili angažirani na gradnji ovog ovdje mosta, tako da su oni iskoristili te radove, a on ujedno i svoje znanje, kako bi izgradili sam spomenik na ovom ovdje mjestu. Znači, radilo se o vremenu kada je postojao Bogdanovićev Cvijet u Jasenovcu, koji je otvoren godinu dana prije, ali kada još uvijek nije postojalo spomen područje Jasenovac. Tako da se sam Janković, koji je bio Bogdanovićev student, odlučio da izgradi spomenik u obliku pupoljka, a na tragu samih ideja Cvijeta Bogdana Bogdanovića. Jankovićeva ideja je bila da se isti takvi spomenici postavi na drugim lokacijama, i u Bročicama, Staroj Gradiški i tako dalje, ali do te realizacije nije došlo. Ono što je u to vrijeme bio veliki problem i što se dogodilo prije same izgradnje spomenika, bilo je to da se početkom 60. godina na području Jasenovačke Posavine gradio sistem zaštitnih nasipa. A taj sistem zaštitnih nasipa nije u obzir uzeo lokalitete bivšeg logora, odnosno želim reći da su se oni našli otvoreni prema samoj rijeci Strug, tako da se u proljetnim i jesenskim mjesecima, a to se događa i dan danas, na ovim lokacijama zatiče voda i do 2 metra visine, tako da mi zbog relativno sušne godine imamo sreću da smo se uopće mogli naći na ovom ovdje mjestu. Spomen područje Jasenovac, naravno kroz svoju djelatnost, nastojat će obnoviti ovaj spomenik. U suradnji s Ministarstvom kulture mi smo dobili i sredstva koja bi trebala biti utrošena ove godine za obnovu ovog centralnog spomenika. Srpsko narodno vijeće je ove godine odlučilo da na osnovi naših unutrašnjih razgovora u instituciji Srpskog narodnog vijeća, posebno odjelu za kulturu i zaštitu spomenika, ali i nakon razgovora koje smo krajem prošlog tjedna imali uključujući razgovore koje smo imali jučer, sa predsjednikom vlade i nadležnim ministrima, smo odlučili da ovogodišnju komemorativnu praksu nakon molitve, nakon službe i pomena u crkvi Svetoga Ilije u Mlaki
posjetimo ovaj logorski prostor u Krapju kao jedan od sljedećih lokaliteta. Dakle, gospodin Mihovilović je spomenuo Bročice, to je lokalitet koji se sada ne da prepoznati, on je sjeverno od Cvijeta, s one ceste koje smo došli ovamo. Treći logor je, kao što je Đorđe rekao, na području gdje je spomenički kompleks, to je logor 3, zvan Ciglane. Tamo je postojala ciglana vlasnika Bačića, koji je bio ugledan poduzetnik na ovom prostoru, radeći sa građevinskim materijalom, uključujući i proizvodnju cigle, ali isto tako i drvene građe. I bila je njegova skela, ako imate pred sobom sliku onoga kompozicije, onoga vlaka, koji je sa desne strane puta kad se ide prema Cvijetu, pa onda još malo dalje, prije nego što se skrene prema samome Cvijetu, na desnoj strani ima oznaka za tu skelu. To je bila njegova skela koja je služila za transportiranje građe na drugu stranu prema Bosni i Hercegovini, a koje su kasnije ustaše, kada su uspostavile logor, koristile kao sredstvo za transportiranje zarobljenika i likvidaciju onih koji su ili već bili likvidirani ili su bili likvidirani na drugoj strani na području Gradine. Dakle, to je treći. Četvrti je Gradiška, Stara Gradiška. To je, kao što su nam objašnjavali naši kolege iz Odjela za kulturu, fortifikacija, utvrda, jedina na području Republike Hrvatske koja nije obnovljena. Imaju grad Karlovac, ima grad Slavonski Brod, imaju još neki gradovi na području Republike Hrvatske, kao što ima i Stara Gradiška. Dakle, historijsko zdanje, historijski objekt, kroz koji je subjekt, koji je svjedok historijskih političkih procesa i historijskih političkih zatvaranja i zatočeništva mnogih generacija političkih sukoba, od kojih je najtragičniji upravo jasenovački period, ali i period nakon Drugog svjetskog rata. Dakle, mi smo krenuli s ciljem da cijeli kompleks logorski i sve ovo što imamo u Jasenovcu zapravo počnemo obnavljati, uređivati i dovoditi u stanje u kojem ovako jedinstven logorski kompleks zaslužuje da bude. I u tu svrhu će biti napravljen akcijski plan na kojem se već radi i čije osnovne komponente su diskutirane sa predsjednikom vlade i članovima vlade za različitih resora i koji će uskoro biti i usvojen od strane vlade. To će obuhvatiti različite aspekte od neophodnih budžetskih sredstava do izgradnje dodatnih aneksa za aktivnosti memorijalnog područja, istraživačkih, edukacijskih, medijskih aktivnosti i posebno obilježavanja svih ovih mjesta i raščišćavanje ovih mjesta, tako da imaju u punom smislu status spomen područja. Dakle, na ovo područje se može doći kad nije poplava, a na područje Bročica se ne može doći ni kad nije poplava, zato što je to područje potpuno zapušteno i obraslo i učinit ćemo sve da se to promijeni. Stara Gradiška je potpuno zapuštena i propada kao spomenik kulture, iako je tamo to bio jedan od najmasovnijih komponenti logora unutar sistema logora Jasenovačkog koncentracijskog logora. Dakle, ono što je smisao našeg današnjega dolaska ovdje zajedno sa predstavnicima javne ustanove Spomen područja Jasenovac i
zajedno sa generalnim konzulom Republike Srbije sa sjedištem u Vukovaru, jeste da nijedno od ovih mjesta ne bude zaboravljeno, da svako od ovih mjesta bude tretirano kao dio Jasenovačkog logorskog kompleksa, da sva ova grobna mjesta koja su ovdje budu sa pijetetom tretirana od strane države, od strane okolnog stanovništva i od strane posjetilaca i da imamo sjećanje o tim ljudima i da kada komemoriramo da pri tome imamo svijest i o potrebi dolaska na ovom području i zadnje što ću reći, da dogradimo, konceptualno unaprijedimo cijelo područje javne ustanove spomen područje Jasenovac u koje spada i ovo. Zašto? Zbog toga da bismo opću svijest, opću kulturu o karakteru i prirodi ustaškog režima Nezavisne države Hrvatske učinili javno prisutnom za svakog našeg građanina i za svakoga ko želi kao gost u našoj zemlji doći na ovo mjesto.